Pitanje, da li je u redu da zauzeta cura ili žena u braku nosi odjeću koja izaziva ostale muškarce? Pita uh, bara virtuoz. <laughs> um, imate onaj moj video tko je kriv za silovanje? I odgovor na to pored svih argumenata koje sam tamo naravno naveo jeste jednostavno uvijek je silovatelj kriv za silovanje to što neko nosi odjeću koja izaziva ostale muškarce, o čemu mi tu govorimo? Šta briga djevojku ili ženu, šta to izaziva nekoga? Taj koji je izazvan treba sebe da kontroliše. A mi, čija je to djevojka ili žena, takođe treba sebe da kontrolišemo i da ne budemo ljubomorni. Na šta da budemo ljubomorni? ona se fino obukla, Bogu hvala da se fino obukla da i da dobro izgleda, a kad je već naša djevojka ili žena. Dakle, zaista, ovako pitanje dolazi iz jednog čudnog ugla, rekao bih, muškošovinističkog i ljubomornog i slično, i nije fino. Mislim, pitanje je u redu, nego takav dakle, način razmišljanja nije fin. Treba, naravno, da se oblači dobro. Treba da se oblači izazovno, treba da se oblači seksi, treba da bude fantastična, treba da bude lijepa i sebi i drugima i svakome. A onaj koji ne može da kontroliše svoje nagone kada vidi lijepu ženu na ulici, pa taj trebao da se zapita u, tvoj, u, svojoj glavi šta sa njim nije u redu. A ne žena da, da šta, da nosi burku zato što je udata. Ma nemojte.